Ja sam Vlaho Bonić, Dubrovčanin, Hrvat, to posebno naglašavam radi nečega drugo što ću kasnije reći. Bavim se sa proizvodnjom, isključio proizvodnjom i prodajom likera, mermelada, meda na razne načine, rakija, kupujem sirovine u skladištima koje su ovlaštene za prodaju, voće i cvijeće kupujem od naših seljaka iz okolice ili sam berem. Kad sam počeo ovo raditi, sve je bilo u redu. Uvijek sam poštivao državne i gradske zakone i sve sam obaveze izvršavao prema gradu i prema državi. Kad je promijenio se zakon, onda sam morao otvoriti obrt od kućne radinosti, obrt i pošto sam ja u mirovini, na obrt sam otvorio na ženu. Sve obaveze, sve carinske trošarine, sve plaćam uredno, sve vodim, za razliku od nekih koji ne plaćaju ništa, nažalost. Ali hvala Bogu, neka žive kako žive, to je grijeh grada i države što pušta takve ljude. A sad govorim ono zašto Hrvat. Na placi ovdje ima svega i svačega. Da bi se Dubrovnik trebao posramiti kako se neki ljudi ponašaju, čak neki nisu zaslužili da žive u Dubrovniku, a kamoli da rade ovdje na javnom prostoru. Ja sam dosta investirao u ambalažu koja je vrlo skupa. Moj svaki proizvod nosi naziv grada Dubrovnika. Ja sam jedini u Dubrovniku tražio od gradskog vijeća da mi dozvoli uporabu dubrovačkog grba gdje sam dobio. Još nam niste rekli što u stvari proizvodite. Proizvodim likere, mermelade. Žena svojta, onaj, rodica proizvodi med, pa od meda razne stvari. Vrlo ukusno, onaj, pakirano. Turisti su oduševljeni. Oni koji nemaju para, oduševljeni su, ali ne kupe, a oni koji imaju para, oni kupe. I to ide tako. Ova sezona nije bog zna kakva, kako se priča, čak svi se tuže da je katastrofalna. Mi koji radimo, čak i restorani. Htio bih naglasiti da ove likere, to nije samo, to ja imam knjigu o ženine majke, koja vrijedi vrlo velike novce i ne bi je do za milijone, jer to su ričete od većine ovih likera. A drugo sam ja sam izmislio i ovoga pravio i uspješno sve. Svaki turist koji kupuje u mene sve može probati. Odnos grada prema tradicijskim obrtima je katastrofalan. Katastrofalan jer ne brinu se, mjesto da subvencioniraju te tradicijske obrte koje jesu pravi dubrovački. Oni čak
ko će ljudima ko će ljudima da mogu to prodavati slobodno na tržnicama, a toleriraju suvenire iz neke Kine i nije neke Kine, nego baš iz Kine gdje se onaj puno više zarađiva. Pa ja ne znam, onaj, ne bi trebalo biti tako, ali tako je, to je istina koja jako boli svih nas, jer mi radimo ne iz gusta, nego iz potrebe. A i volimo ovaj grad, pa onda hoćemo i da pokažemo turistima što mi radimo. Jer Dubrovnik ima kulturu, a treba se tako i ponašati. Za razliku od onih, što sam malo prije rekao, da sam Hrvat, jer ovdje ima puno onih koji nijesu onaj odovle i koji svašta čine po placi. I sramote naš grad. Puno je važno da se ovo vidi, što proizvode naši ljudi. Što su naši očevi radili, što su naše babe radile. Tako da onaj, jer nevjerovato i boli nas da mi to ne možemo prikazati strancima što smo i ko smo. Ja mislim da bi trebalo grad, da bi trebao biti ponosan da se ljudi trude, da rade i da promoviraju grad. To naglašavam grad, a ne da dolaze neki sa strane i da čine kazine po gradu. Ovo, kad sam rekao kazine, ovo baš po dubrovački, to je ta stvar što čine nerede. Trebali bi se svi uljudno ponašati i prema onaj strancima, osobito da ostavimo sliku kulturnog grada ko što Dubrovnik jest, jer Dubrovnik je tinel Hrvatske. I onda takav mora i ostati. I sve ove službe bi morale učiniti sve da uklone ljude koji čim ne rede u gradu. Na kraju bi rekao, mi koji smo počeli u rat ne iz koristi, nego iz domoljublja, moja je želja da naša djeca žive kako Bog zapovjeda da imaju posla, a ne da moraju ići od mila do nedraga i noći, po noći ići po barovima, nego da rade. Zato smo se borili za jednu poštenu Hrvatsku, ne za interes, nego za poštenu Hrvatsku, a na ovim političarima je neka malo promisle što rade i kako rade.